Fra Jozo Puškarić, župnik u povratničkoj župi Tramošnica u opštini Pelagićevo, papi Franji svedočio je svom stradanju u logoru. Svijetli je primjer i svjedok života u ovim našim okolnostima. Fra Jozo Puškarić je 4 mjeseca proveo za vrijeme rata u logoru Ušamcu, ali to nije slomilo vjeru u ljude i dobro. Mi smo bili jedni drugima podrška. Mnogi su mi ljudi poslije govorili i potvrđivali da im je puno značilo što sam ja bio među njima, a također i meni je značilo što sam bio među svojim. Baš zahvaljujući toj vjeri i dobru u ljudima, mnogi su životi spašeni, tako je i Fra Jozi u najtežim danima pomogla Fatima Sulejmanović. Gospođa Fatima, spomenuta Sulejmanović, je živjela u svome stanu i uz one ostale svoje prijatelje kojima je uspijevala svojim načinom postati nešto od hrane pomoći, uvrstila je jednog dana i mene i to je evo, trajalo sve do moga izlaska iz logore. Sada je Fra Jozo župnik u Tramošnici, koja je prije rata pripadala općini Gradačac i slovila kao jedna od najrazvijenijih sredina u Posavini. Sljedeći od rata na ovamo, pogotovo sada, ljudi ovdje na ovim područjima, dakle, osjećaju se prepuštenima samim sebi. Svjetlo i nadu, opstanak i obnovu još drže ovakvi primjeri ljudi koji su uspjeli pobijediti mržnju.